Τίση Χριστός, Μεσσία. Onaj koji nije prorok, nego onaj koga proroci najavljuju da će doći i da će spasiti narod od grijeha, od smrti, od đavola. Ti si, kaže Hristos, Sin Boga živog. I onda Gospod na taj, dakle, tačan odgovor, tačno ispovjedanje, daje Gospod i kaže, ti si Petar, to je kamen. I na tom kamenu sazidaću crkvu svoju i vrata, obratite pažnju, ono svoje srde, jako, jako bih, i vrata adova neće nadvladati. Nije Petar u temelji na crkvu, da se razumijemo, nego ta vjera u ovaproćenje Hristovo, dakle, u tu istinu da je Sin Boži postao jedan od nas. I da ga od nas niko više ne može odvojiti. To je temelj i naše vjere danas u ovom 21. vijeku. Ako u nama ima vjere, braći i sestre, ako mi vjerujemo u crkvu Hristovu, mi prosto moramo vjerovati na taj način da je Gospod Isus Hristos, jedinorodni Sin Boži, radi našega spasenja, postao čovjek. I ljudsku prirodu, vidite, to nije socijalna pomoć, molim vas, zato je ovo jako bitno nekako da, znate, da otresemo sve te naslage, jer nas su hipnotisali. Mi rasuđujemo u zadatim kategorijama. To je to takozvano NLP, ajde da iskoristim taj jedan izraz, to je sad neke popularne tehnike, neurolingvističko programiranje. Nas programiraju u kojim okvirima da razmišljam. Nema okvira, braći i sestri. Gospod je uzeo ljudsku prirodu i dao joj neograničene mogućnosti. Pa kad se tako staraš o meni, kroz sve te programe, što mi ne ukažeš na put spasenja, nego me zavlačiš po tim lavirintima tame, od ludoga praviš još luđeg, od grdnoga još grđeg. A što ako ti je stalo da mi pomogneš? Pojednostavi. Pa evo ima rješenje. Evo čuo sam. Mislim, da se razumijemo više i ne tražim od tebe, ja sam našao rješenje. Nego evo još jednom da te pitam. Što će ti to? Što zavodiš narod? Što ga obmanjuješ? Što ga lažeš? Kakve ponude? Svaka ponuda, braći i sest, u prisustvu Gospoda Spasitelja, to je laž. Evo, ovaj sto, pa sve se ovim stolnjakom, da je jedna kocka zlata. I to ozbiljnog zlata. Ti mi nudiš neku kvotu, nešto da uplatimo noćas na Liverpool i Ajax. Što ćemo sa... To tek treba da rendamo, razumijete? Jer ovo je naša kocka zlata, razumijete? Što bi se mi sa time bavili? To je naše. Pa ćemo polako odlamati. Malo odlomiš ili malo onako se struže, što ti je već, kad se prevede u novac, to je već nekoliko hiljada, a nije se osjetilo. Govorimo o tim resursima koje u crkvi imamo. Tako da svaka ponuda, to je jako bitno, tim jednim, tom jednom polugom vjere, da razobličimo sve te ponude, jer čemu one? Ako je Gospod među nama, a čemu onda to? Što mi onda nudiš? Ako si zainteresovan da im pomogneš, pa privedi me njemu. Ukaži mi na njega. Ukaži mi na crkvu njegovu, na sve te tajne.
na sveto evanđelje. Privedi me malo svetom Jovanu Krstitelju, da čujem šta kaže. A šta kaže sveti Jovan Krstitelj? Kaže, pita ga, šalje učenike i pita ga preko njih, jesi li ti onaj što će doći ili drugoga da čekam? I onda on projavi nešto svoje sile, jedna kratka ali moćna demonstracija, iscijeli bolesne, otvori oči slijepima, vrati sluh gluvima, riječ nijemima, čistotu gubavima, istjera demone, razumijete, podiže raslabljene i kaže, idite i recite Jovanu što ste vidjeli. To jest, nema što da čekate drugoga. Ja sam onaj koji je trebao da dođe, došao sam i tu sam sa vama. Po vaskrsenju, a prije vaznesenja, onda je još jedno obećanje. Biću sa vama u sve dane do svršetka vijeka. Ja odo da vam pripravim mjesto, ode s ljudskom prirodom, ponese, razumijete. Izvede je iz smrti, iz ada, iz groba. Vaskrsenje, braći i sestre, evo idemo ka tom prazniku. To je realnost, znači, nije ono kao praznik, pa jedan dan u godini, pa ćemo se nekako organizovati oko njega. Realnost, to je jedno podsjećanje, ali ne samo za taj dan, nego jedno utvrđivanje za sve dane. To je naš novi način postojanja, nova filozofija života. Vaznese se i nisposle Duha Svetoga da nas vodi i privodi njemu. A kako nas privodi? Pa kad nas, evo i večera smo sabrani Duhom Svetim, sutra na svetoj liturgiji. Znate, jer ne bismo mi to mogli sami. To ne može samo, molim vas. A kako bi to moglo od sjećanja? Pa se to nešto desilo prije 2000 godina, više od 2000 godina u Jerusalim. Pa sve to bilo lijepo. O, kako čudesno, o, kako divno. Pa gle, i vaskrso iz mrtvih, pa se vaznio na nebo, pa lijepa obećanja i onda se to prepričavalo i gle, stvarno traje i evo i nas u Kolašinu, vidi kako reagujemo na tu priču. Razumijem? Ma ko u to vjeruje, braći i sestri? Ne možeš prababu, znate, prababu, mnogi od nas ne znaju kako im se prababa zove, čukunđet. Ne da živimo i da nas to pokreći određuje na osnovu sjećanja i prepričavanja. Pa to je nemoguće. Pa vidite, onda sam ja sa ovom mojom bratijom i mojim sestrama među ludima najluđi. Mi smo se još ono odrekli života i stvarno smo se posvetili toj priči. Razumijete? To je nemoguće. To mora da ima neka sila. Neko da te tako drži u tom, da kažemo, duhu vjere, ali ne vjere, ima nešto, pa eto, zaista je bilo. Tu je među nama. Kako? Pa vjera. Ja ne znam kako biti objasnio. Mnogo toga bitnog i suštinskog i ne objašnjavam. Što dijete pita majku svaki dan? Kako ti to mene, majku, voliš? Ajde, objasni mi to. To se ne ispituje. To se živi. To nije onda nešto normalno ako kreneš to da dira. Tako i vjera. To je viđenje. Viđenje. To je prosto Duhom Svetim se daje. I onda mi kad smo na liturgiji, evo, služimo liturgiju, slava Bogu, vidite, pred nama jeste hleb i vino. Predloženo. Jeste svešteni. Jesu radnje. Međutim, Duhom Svetim to se pretvara u realnost Hristovog prisustva. I kad on, a to ćete vi da čujete sutra na liturgiji ovdje u Kolašinu, znači nema potrebe da idete u Jerusalim da ga vidite. Ako ga ovdje niste vidjeli, braći i sestri, ne samo vidjeli, jer nije on došao da se gleda.
nije mogao, da je došao da se gleda, mogao je to na neki drugi način, je tako, da nam pošalje nešto po anđelima da ga vidim. Je došao da se sjedini sa nama, da budemo jedno. A zato je primio ljudsku prirodu. A što će njemu ljudska priroda, braći i sestre, on je savršeni Bog. Uzima ljudsku prirodu da je oslobodi od one prokaze grijeha i da je oslobodi zauvijek, jer ona je u njemu potpuno obezbijeđena, osigurana.